Hrvatska udruga za odnose s javnošću objavila je svih 5 finalista za komunikatora godine. O tome kome treba pripasti nagrada koju je prošle godine dobio HGSS, odlučivat će stručni žiri, a glasove mogu davati i građani kao i svoja mišljenja tko bi trebao biti komunikator godine. U studiju pozdravljam Maju Gradišar Perotić, zamjenicu predsjednika žirija 11. Grand Prix-a, također i zaposlenicu Medijaval agencije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan svim gledateljima. Evo, najprije da angažiramo i građane, kome se mogu javiti i kako mogu glasovati. Pa, građani mogu dati svoje mišljenje o tome kome smatraju da bi trebala pripasti nagrada za komunikatora godine. To mogu uraditi na stranici na Facebooku Hrvatske udruge za odnose s javnošću i pozivam ih da to naprave. Do sljedećeg petka mogu izraditi svoje mišljenje. HUOJ, da. 5 komunikatora ste objavili, evo da čujemo sad redom koji su. Pa da, evo jučer smo objavili ime posljednjeg finalista. Oni su redom ministrica znanosti i obrazovanja gospođa Blaženka Divjak, gospođa Biljana Borzan, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, zatim pukovnik Davor Turković, tadašnji zapovjednik protupožarne eskadrile, Dite Čačino, dakle autori stranica Čača se vraća i Di su pare, i gospodin Ante Mrvica, umirovljeni koordinator Jadrolinije za splitsko područje. E, idemo sad redom malo pojasniti zbog čega su odabrani. Dakle, to je nagrada, Grand Prix se dodjeljuje ili pojedincu, ali to može biti i organizacija, skupina ljudi. Evo, imali ste sluha i za satiru i za humor kada je riječ o ovoj stranici. Pa da, mi zapravo kad razmatramo kandidate, a zatim i finaliste, pokušavamo gledati široko, pokušavamo obuhvatiti sve segmente našeg društva, pa su nam tako i kandidati prilično šaroliki. Jako puno se priča o toj slobodi govora i o zatomljavanju satire, pa stoga je zanimljivo što je kandidat upravo autor i Dite Čačino. Oni su u finalu i slažem se, puno se priča o satiri u posljednje vrijeme i mislim da se i o njoj i mora pričati, bez obzira na to na koji način se priča, i mi smo se time vodili. Dakle, satiru je potrebno njegovati, ipak je riječ o pokazatelju slobode govora, slobode izražavanja mišljenja, i mi smo se time vodili kad smo i njih razmotrili za kandidate za komunikatora godine. Moram istaknuti, tog smo napravili prije nego što im je zabranjena stranica na Facebooku. Evo, što njima reći, dakle, oni imaju svoj specifični stil komunikacije, oni ismijavaju i vrlo precizno detektiraju neke, ajmo reći, najveće apsurde naše političke društvene scene. To čine na jako zabavan način, međutim, isto tako potiču na razmišljanje, potiču na raspravu o važnim i političkim i društvenim pitanjima. I njihov specifični stil omogućava im da dopru do širokog broja ljudi i na taj način osvijeste važnost dobrog načina komunikacije. Ante Mrvica je čovjek kojeg smo svi u medijima ispratili u zasluženu mirovinu. Dakle, on je prozvan dobrim duhom splitske trajektne luke, dugogodišnji Jadrolinijin rukovoditelj splitskog plovnog područja. Zašto je on kandidat za najboljeg komunikatora? Da, njegovu smo nominaciju, odnosno ulazak u finale, objavili jučer kao posljednju i to je izazvalo veliki interes u medijima Dalmacije i širom Hrvatske. Da, on je zapravo postao malo poznatiji javnosti i medijima kad je najavio odlazak u mirovinu. Iako je on, dakle, cijeli život dobro radio, dobro komunicirao, pa mu mi na neki način ovom nagradom dajemo i zaslugu ne samo za prošlu godinu, njegov rad u protekloj godini, nego i za njegovu cijelu karijeru. U mirovinu je otišao silom zakonskih prilika, da, ili neprilika, da, za njega. Točno. On se istaknuo uvijek tom otvorenom komunikacijom. Dakle, on je uvijek bio dostupan i to je njegova najjača značajka, s time da je bio otvoren prema svima. Dakle, on je komunicirao prema javnosti, za javnost, vrlo otvoreno i prema putnicima, prema novinarima. Dakle, njega su putnici mogli dobiti na telefon kad im je trebala informacija, mediji imaju uvijek davao informacije, vrlo je bio spreman dijeliti to. I pritom su svi znali da dobivaju točne podatke i to su neke njegove najveće kvalitete koje smo i mi prepoznali. Prepoznali ste i pukovnika Davora Turkovića. On je svoje u komunikacijsku ulogu najbolje odigrao u onim nesretnim neprilikama požara. Točno, da. On je pokazao izvrsno snalaženje u komunikaciji, upravo to kad se borio sa majkom svih požara, kako su nazivali cijelu vatrenu stihiju.
pokazao izuzetnu smirenost, staloženost, zapravo odlike dobrog komunikatora u kriznoj situaciji, kad čovjek mora biti smiren, kad mora precizno, jasno i točno komunicirati prema svim dionicima, na taj način pokazati hladnu glavu, pokazati da drži situaciju pod kontrolom, da zna jednostavno prenijeti dobro točnu informaciju, na taj način smiriti građane jer znaju što se događa. Za kraj sam ostavila dvije političarke, dakle ministricu obrazovanja Blaženku Divjak. Na njoj je velik teret ove i idućih godina kako se bude razvijala kurikularna reforma. Točno, da, dvije su političarke u našem užem izboru, to mi je drago, mislim da se svi možemo složiti da bi bilo dobro da političara bude još više u završnici izbora za komunikatora godine, da ih imamo što više koji znaju komunicirati. Ministricu Divjak smo prepoznali zbog njezine otvorene komunikacije, ona je otvorila ministarstvo prema javnosti kad ga je preuzela i zapravo je komunicirala vrlo brzo, jasno i transparentno svoje poteze. Uspjela je dobrim dijelom tu raspravu o vrlo važnoj temi, dakle obrazovnoj reformi, uravnotežiti i usmjeriti je natrag prema svom sadržaju. Istovremeno je bila vrlo uključiva, otvorena, dakle uvažavala je mišljenje svih svojih dionika, istaknula se brzom komunikacijom, izravnom i dvosmjernom na društvenim mrežama, a uvela je neke novitete u komunikaciju u ministarstvu, dakle uvela je neke nove kanale, recimo dvosmjernog komuniciranja između ministarstva i učitelja i ravnatelja, što je također vrlo bitno. S druge strane, gospođa Borzan, dakle je zastupnica u Europskom parlamentu, ona se prošle godine istaknula sa nekoliko vrlo važnih inicijativa i velikih uspjeha koji će imati konkretne učinke na hrvatske građane. Dakle, od toga da će se kupci koji kupuju online u Hrvatskoj ipak malo približiti izjednačavanju svojih prava sa kupcima u ostatku Europske unije, do toga da će se proces doniranja hrane ipak olakšati, pojednostaviti i za donatore i za primatelje donacija, da smo uvidjeli da se smanjuju razlike u kvaliteti proizvoda između onih za njemačko-hrvatsko tržište. To su sve stvari do kojih je ona došla i zahvaljujući svojoj jasnoj, transparentnoj komunikaciji, dobroj pripremljenosti dokumenata i naravno otvorenom komunikacijom prema građanima. Majo, kako vi ocjenjujete komunikacijske u našu političku elitu? Da li imate saznanja, da li oni dovoljno ulažu u sebe u smislu samih vještina komunikacijskih, budući da je jako važno, osim što je važan sadržaj i način na koji će se to predstaviti javnosti? Pa ja mislim da svatko, bez obzira na to čime se bavi, ako se bavi javnim poslom, da bi trebao ulagati u svoje komunikacijske vještine, neprestano u tom području raditi na sebi. Sad, među političarima kao i među ostalima ima onih koji su malo talentirani za komunikaciju, onih koji nisu toliko talentirani, koji mogu brusiti svoje. Ima li ovim netalentima pomoći? Pa ja vjerujem da ima. Svima se može pomoći. Sad, opet, s jedne strane, pitanje je ako iza te loše komunikacije stoji nekakva neiskrenost ili izostanak sadržaja, dakle nepostojanje sadržaja, tu onda ipak treba na neki drugi način pristupiti. Tu im samo brušenje komunikacijskih vještina neće pomoći. Međutim, ako se do nekih komunikacijskih gafova poteškoća dolazi zbog toga što nemaju prave vještine, one se sigurno mogu razviti, u tome im i mi kao stručnjaci možemo pomoći. Dakle, posvetili smo većinu vremena ovim kandidatima za najbolje komunikatora godine, pa za kraj vi imate i naslov antikomunikatora, dakle takozvani šipak godine. Međutim, tu kandidate niste objavljivali. Kandidate nismo objavili. Pobjednik, dobitnik te nagrade kao i komunikator godine znači se uskoro, sredinom veljače, iako mi u žiriju planiramo objaviti jedan blog u kojem ćemo se osvrnuti na neke najznačajnije komunikacije, loše primjere komunikacije u prošloj godini koji su nam isto tako bili inspiracija i smjernica za odabir finalista, a potom i pobjednika u kategoriji antikomunikatora. Nama je ta kategorija izuzetno bitna jer kao što ukazujemo na dobre primjere komunikacijske prakse dodjelom nagrade za komunikatora, tako želimo ukazati na one loše i osvijestiti javnost, ali i primatelja nagrade koliko je bitno da ipak popravi svoje komunikacijske vještine. Hvala na ovom gostovanju. Evo, željno očekujemo saznati ko će biti komunikator godine i antikomunikator godine. Hvala na gostovanju. Hvala vama.